Kako čovjek da se oslobodi od bolesti srca poput zavisti, ljubomori na blagodatno koje Allah podario drugima? <kuh> Jedno interesantno pitanje, preporučujem knjigu koju je napisao profesor Hajrudin Ahmetović, Dijela srca, jedna izvjetno dobra knjiga koja govori i o pozitivnim dijelima srca, ali isto tako o bolestima koje mogu zadesiti ljudsko srce i koje se kako i na koji način se liječe. Ali generalno u svim tim nekim bolestima srca, znači kao što je zavis kao ljubomora, treba ih liječiti borbom. Znači čovjek se treba boriti sam protiv sebe i protiv svoga nefsa, treba tu strpljenja, treba tu dosta dovi, treba ispravnog vjerovanja u kader. Vjerovanje da je na faka ugled i sve drugo, sve druge blagodati od uzvišenog Allaha, pa ako nekome zavidimo, mi se protivimo Allahu, u njegovoj odredbi. Zašto da nekom zavidimo jer mu je Allah nešto više dao, a Allah mudri i sveznajući je taj koji mu je to dao. Šta mi imamo da se miješamo u to i šta ima da mu zavidimo? Isto tako, znači ponavljamo, samo obračun, borba sa samim sobom, strpljenje, dova, ispravno vjerovanje u kader, vjerovanje da je na faka od uzvišnog Allaha te barakve